Ovo je hrvatski kišobran, ili kako mu još tepaju, antirecesijski kišobran, jer se počeo proizvoditi za vrijeme najgore ekonomske krize u svijetu. Proizvodi se ovdje u Zaprešiću, u jedinoj tvornici kišobrana u cijeloj Hrvatskoj. Jedina u Hrvatskoj i jedna od ukupno dvije tvornice kišobrana u cijeloj Europi. Sve je počelo prije 6 godina kada je vlasnik tvrtke Marin Rogić počeo prodavati kineske kišobrane. Made in China pretvorio je u Made in Croatia. Naši kišobrani su posebni zbog toga načina koji su šivani. Šivani su, znači oni su endlani, što znači da su puno čvrši nego kineski. Znači oni su od fiberglasa, što znači da su jako savitljivi. I ovaj, na primjer, baš je poseban po tome zato što ga radila hrvatska dizajnerica. I najposebniji su po tome zato što rade vrijedne hrvatske ruke. Svakom kišobranu posvećuje se posebna pozornost i svaki se kroji ručno. U tvrtki je zaposleno 40 ljudi. Jako dobro uspijeva u svjetskim zemljama, u Italiji, u Japanu, u Engleskoj, u Francuskoj. Posebno ga vole oni koji ne žele da mi se kišobran potrga u rekordnom roku. Ovo je odoljeva i najjačoj buri. Ima puno kišobrana potrganih u ovima, a naši ne. Naši može bez problema, on se opet vrati natrag. Posebnost hrvatskog kišobrana je u tome što ga maltene ne možete izgubiti. Kišobran u sebi ima ugrađen jedan mikročip koji je Bluetoothom povezan s vašim pametnim telefonom i u trenutku kad vi negdje ostavite kišobran i udaljite se od njega 30 metara, čip se aktivira te vaš mobitel počinje zvoniti. Evo ga, stvarno je počeo zvoniti. Na dan iz ove tvornice izađe 1000 kišobrana, na godinu njih 150 000 i 1/4 svih prodaje se diljem svijeta.